Isti stupe, ono. Isti tamo dva auta, nisti slika. Čoču. Evo, gospodine gradonačelniče, vi već godinama upozoravate na ovakve situacije sa autobusima kojim prometuju, a možda tehnički su neispravni. Najbitnije je danas da se nije zgodilo ništa, ovo je nevjerojatno. Da je u terminu kada je bilo najviše dice u škole i u vrtiću, da je evo, izbjegnuta tragedija, ali ovo je sad ovaj put pomogla, evo ću se čuo to na Gospa Sinjska, ne znam ko. I međutim, vrijeme da se riješi problem starih autobusa i naravno da će istraga pokazati što je točno bilo, ali da je vrijeme da se pozabavimo sa prijevozom i učenika i ovih, da se događaju ove stvari, zaista je davno iscurilo.